S vremena na vrijeme svatko od nas naleti na nekakav proizvod koji manje više smo vidjeli 100 puta, kao u ovoj situaciji laserski daljenomjer. Međutim, neke sitnice koje su na ovom laserskom daljenomjeru napravljene drugačije čine veliku razliku. U ovoj emisiji ćemo pričati o Zeigmanovom laserskom daljenomjeru koji se zove CD80, jer ovo je ključ 13, jedina emisija na svijetu koja vam odgovara na vječno pitanje što je to ono za ono. U samoj kutiji kada otvorimo laserski daljenomjer, znači nalazi se torbica sa laserskim daljenomjerom, dobijemo naravno upute, dobijemo kabel za punjenje, dobijemo vezicu. Ono što je vrlo zanimljivo, što je izuzetno malo, da dam nekakav omjer da imate ideju koliko je to veliko, koliko je to malo. Znači, ovo je Zeigmanov CD60, koji kao što vidite je puno veći, a ovo je moja digitalna libela koju ja imam, koja je praktički velika kao i sam ovaj laserski daljenomjer. Kada ga pogledamo s ove strane, možemo odmah vidjeti laser, znači ova mala rupica, dok ovaj veliki prozor u stvari očitava vaš laser. Ovdje je USB-C punjenje, znači, ovo je jedna od tih ravnih strana metalnih, isto tako metalna, i s druge strane nemamo ništa, i naravno, tu su nam sama leđa. S ovih strana, kao što možete vidjeti, nema magnetna svojstva, ovdje ima neko malo, nije baš toliko jako, isto ništa, međutim, sada ako treba možemo ga čak i dignuti. Evo. Znači sad bez problema može se podići sam laserski daljenomjer. Kada upalimo sam laserski daljenomjer, ono što možemo odmah vidjeti, znači stanje baterije, vidimo da je zaključano. Pričamo o tome da kad kasnije budemo ga okretali u određene pozicije, on će okrenuti ekran da možete lakše čitati. Govori nam stupanj odmah, znači već očitava nekakav nagib, nekakav kut. Kakvu vrstu mjerenja? Govori da trenutno smo podesili da mjerimo s ove točke. I koja je jedinica mjere, znači za očitavanje? U ovoj situaciji ja sam namjestio na milimetre. Znači ako napravim mjerenje, dobit ćemo u milimetrima. Kada želimo promijeniti način mjerenja, dovoljno je zadržati tipku Function Set i on ulazi u, znači, meni. Sa ove dvije tipke idete lijevo-desno. Znači možemo ići kvadratura, kubikaža, Pitagora, malo drugačije radi od ostalih, pokazat ću vam. Znači libela i još jedna vrsta libele. I moja omiljena funkcija i imamo funkciju da se prebaci da bude cijeli ekran bijel, da ne bude crn. Znači to je još jedna od funkcija. I ulazimo u meni. Prva ikona je znači jedinica mjere. Da li ćemo metre, milimetre, inče i tako dalje, znači tu možemo namjestiti. Ovdje namještamo gdje je nulta točka, da li želimo da mjeri odavde ili želimo sa vrha samog laserskog daljenomjera. Disketa, svi mi stariji znamo šta znači disketa, znači to je memoriranje, sejvanje, spremanje i tako dalje naših mjerenja. Ujedno možete ovdje se vratiti i pogledati unazad sve što ste mjerili. 100 mjerenja može zapamtiti. Zvuk uključiti, isključiti. Ovo je funkcija koju sam upravo sad uključio, to je to što možete okrenuti i tako dalje. Ovdje je nacrtana štoperica sat, to je kad želimo napraviti odgođeno mjerenje. Znači sami smo moramo nešto izmjeriti na brzinu, možete ovdje namjestiti 5 sekundi i onda on počinje mjeriti. I vi u principu samo stavite tamo nekakav dask, ajmo reći, na koji će pogoditi zraka i on će vam izmjeriti. Zadnja funkcija je kalibriranje kompletnog uređaja. Više iz te svrhe da se zna gdje je nula što se tiče kuta i tako dalje, da bi znao kad je on na nuli. Znači ovo je kalibriranje. Ne savjetujem ako stol nije savršeno ravan. Nemojte to raditi, nemojte pokretati, traži se da stol bude savršeno ravan. Prvo što nam je uvijek je, to je mjerenje udaljenosti i kad stisnemo, ovdje se mjeri, znači prvo upali točku da vidite, drugo je samo mjerenje i normalno očita nam, ovdje konkretno sad piše u metrima. Druga funkcija nam je, znači kvadratura, stisnemo prvo mjerenje, pomjerit ću ovdje, drugo mjerenje i dobijemo. Znači, govorim vam prvu, drugu stranicu i ukupno koliko je. Sljedeća nam je kubikaža. Opet, prvo mjerenje, drugo mjerenje, treće mjerenje. Imamo koliko je kubika, ali imamo svako mjerenje pojedinačno. I možemo se vratiti ako treba. Ako mislite da ste pogriješili, niste sigurni, možete se vratiti nazad. Ova Pitagora je nešto što se meni osobno najviše sviđa. Gledajte sad ovako. Dovoljno je samo jedno mjerenje. Trebamo samo izmjeriti gornju kosinu. Znači udarate onu točku najviše što trebate izmjeriti, a on će vam pokazati kolika je ta najduži krak, pokazat će vam visinu tog predmeta, pošto zna gdje ste stavili i počeli mjeriti, automatski zna gdje je donja točka, točnije dužina prema tom predmetu. Sve dobijete iz jednog jedinog mjerenja. Savršenstvo za nas hobiste. Sada sam uključio mjerenje, ali ovako ne možete vidjeti ovo mjerenje jer traži da sam uređaj bude ovako postavljen. I sada mjeri, bez obzira kako ga okrenete, on će vam izmjeriti.
Znači, ovo neće pokazati u ovoj situaciji. Ako želite da izmjeri, da se ponaša kao Vaser Vaga, da se ponaša kao Libela, dovoljno je funkciju prebaciti, konkretno sad smo ga okrenuli naopako, dovoljno je prebaciti na ovo i sada dobijete isto Libelu. Sada imate Libelu, da vratim da ne gledate naopačke, sada imate Libelu i isto tako će se ponašati, znači ako idemo pretjeramo, pokazat će nam gdje smo otišli, koliko smo otišli, koliko smo se nagnili, koliko je to stupnjeva. Jel do 30 može ovdje pokazati, ali dalje vam x, y os pokazuje. I evo, kao što možete vidjeti, stol baš nije savršen. Zadnje mjerenje je ono koje se meni najviše sviđa. To je ovo mjerenje. Evo, iz ove se oni su ga nazvali, mi bi mogli slobodno prevesti, metar. Najobičniji metar. Šta on radi? On konstantno puca zraku i konstantno mjeri kako se ja pomičem, tako i on pokazuje gdje sam se pomaknio i ja mogu ovdje ocrtati, jer znam da sam sada na 41 cm. Ako okrenem tu na ovu kutiju, koje malo je ne vidite, ali ja ću je približiti, ako okrenem na kutiju i on udara sad u kutiju i reći ću vam da je kutija odavde do same kutije da ima 16 cm. Evo, kao što možete vidjeti, malo manje od 16, točnije 15,9. Evo, odlična funkcija, meni se ovo je jedna od najboljih funkcija koje sam vidio. Kad sam shvatio šta u stvari kako radi brzo, jako mi se sviđa, zato što kad nešto namještate, kad pogotovo želite udaljenosti neke podesiti da vam je ovdje jednako ovo, jednako ovo, ovo je fenomenalno, ovo je toliko jednostavno, a toliko dobro. To se meni osobno najviše sviđa. Da objasnim zašto vam kut nije pokazao pravilno, iz vrlo jednostavnog razloga, zato što ne čitajući upute kak treba, ja sam napravio grešku i otišao sam na kalibraciju. Ovo je kalibracija. I ovdje vam je nacrtano u koracima kako morate staviti, znači sam alat, morate ga staviti na nulu, na ravnome, čekate da se ova sama promijeni u kvačicu, znači da ona promijeni, da uređaj promijeni kvačicu, da on očita, da vidi da je na ravnome, da očita i onda okrećete sam uređaj u četiri pozicije, četiri različite pozicije. Imate šalabahter ovdje napisan, nacrtan, kako trebate vrtiti i kojim redoslijedom će on tražiti da okrenete sam uređaj. Evo, to treba napraviti kako bi on izvršio kalibraciju. Ja ću pokušati još jedan put, upravo da vidim da li bez obzira što stol nije savršeno ravan, da vidim možda on sa svojom vagom malo točniji i bolji, pa će shvatiti gdje je nula i namjestiti se ponovo kako treba. Šta vam još želim reći za kraj? U osnovi ima dvije male sitnice koje mi smetaju na ovom proizvodu. Prva sitnica je ta što mogu reći ovako, zamišljen je za ljevaka. Sad ću pokazati na šta mislim. Ako uzmete lijevom rukom, vama je logično i držite dobro metar i vi možete mjeriti. Znači ja sad ovo mjerenje, pljas, ja sam to jako lako napravio. Međutim, kad ja njega uzmem u desnu ruku, moj palac mora ovdje doći da bih ja mjerio. I kad bi se ove dvije tipke u stvari samo zamijenile, bilo bi puno lakše za dešnjaka. Druga stvar koja će vam se dešavati s ovim alatom, a to je da zbog ove funkcije koju imamo, a to je da pamti da li ja, kako je okrenut, znači uređaj, pogotovo nam to treba kad mjerimo one kuteve, znači zbog ovoga se zna desiti da vi upalite uređaj, a on ima sad na ekranu postavljeno naopako. I ok, ne pravi to neki veliki problem, upalite, ugasite, uđete u funkcije, isključite ovo, riješili te problem. Ali se zna desiti, ne uvijek. Ja sam sad pokušavao to namjerno napraviti, da vidim da li će se desiti, da bi vam pokazao kako izgleda ekran kada ga upalite. To su jedine dvije zamjerke koje imam na ovaj alat. Znači, ako ga gledamo ovako, dimenzionalno, sasvim dovoljan, stane u ruku, nije tako velik, nije tako nezgodan. Evo, ovo je usporedba recimo sa Sigmanom CD60. Kao što možete vidjeti, isto tako nije velik uređaj. Fantastično oba dva. Ono što se meni u stvari najviše sviđa na ovom alatu, to je što su veliki brojevi. Ja sam sad trenutno sve stariji, pa mi je teži problem očitati sitne male brojeve. Ovdje se lagano vide, veliki su. Ako promijenite na bijelo, znači da bude bijela pozadina, lakše ćete ih očitati čak i vani na jakom svjetlu. Fantastična funkcija. Memorija, ne moram se briniti, znači on je sigurno zapamtio, 100 mjerenja sigurno neću danas napraviti, znači mogu se vratiti i vidjeti šta god sam ja mjerio. I Pitagora, koja mi je fantastična za nas hobiste, jer ako pogledamo na jedno mjerenje smo dobili u stvari 4 informacije, dobili smo znači sve stranice tog trokuta Pitagore, ali smo dobili ujedno i očitanje samog kuta. I naravno za kraj ona je glavna lijepa funkcija što se meni u stvari najviše sviđa, a to je taj metar. Znači ako pogledamo, meni je on fantastičan, tako jednostavno, tako lagano. I ja se sad ovako pitam zašto niko nije prije napravio ovakav način mjerenja, meni je odličan. Evo, to bilo sve za kraj, naravno link je u opisu videa ako neko želi kupiti, možete vidjeti da cijena stvarno nije visoka. Hvala svima što ste odgledali do kraja, doviđenja i vidimo u sljedećem videu.
Thank you.